Bog svima, ja sam Nirea Brejčević i učenica sam srednje škole Mate Blažina Labin. S ponosom mogu reći da sam veliki bookworm, odnosno na hrvatskom veliki sam ljubitelj knjiga. Knjige su za mene neka vrsta prolaza u svijet gdje nemoguće postaje mogućim. Kada pronađete dobru knjigu, to je kao da ste pronašli kovčeg s blagom, neprocjenjivo. Danas ću pričati o jednoj, meni jako posebnoj knjizi, a radi se o knjizi Tajna, poznatija pod izvornim naslovom The Secret, autorice Rhonda Byrne. Za ovu sam knjigu prvi put čula, sasvim slučajno, ali odmah me pridobila. Naime, ovo nije knjiga koju ćete pročitati u dva dana i potom zaboraviti na nju. Ovo je vrsta knjige koju čitate iznova, iznova, iznova. Kao što i sam naslov govori, ova vam knjiga otkriva tajnu do boljeg života. Autorica progovara o zakonu privlačnosti i kako ga primijeniti u svim područjima života. Na samom početku knjige autorica govori kako je dotakla dno. Previše je radila, odnosi s kolegama i bližnjima bili su poremećeni, no onda je otkrila tajnu života. Počela istraživati o njoj jer je bila šokirana činjenicom da zapravo jako mali broj ljudi zna za nju. I otkrila je upravo suprotno. Brojni velikani povijesti kao što su Platon, Newton, Lincoln, Shakespeare znali su za nju i primjenjivali su je svim radovima i djelima. No mnogi od njih odlučili su zadržati tajnu za sebe jer imati tajnu značilo imati moć. Međutim, Rhonda Byrne je zajedno sa 24 čudesna učitelja odlučila podijeliti tajnu sa čitavim svijetom. Knjiga je podijeljena u nekoliko poglavlja i najprije saznajemo što je tajna i kako se njome koristiti. A potom je svako poglavlje posvećeno jednoj tajni. Tajni novca, odnosa, zdravlja, svijeta i napokon tajni života. Ono što je najzanimljivije kod ove knjige je da osnažuje i podsjeća nas kako sami možemo promijeniti situaciju u kojoj se nalazimo, čak i ako to na prvu izgleda nemoguće. Tajna potiče ljude da jasno vizualiziraju svoje ciljeve kako bi privukli ono što žele. Govori kako privlačimo ono o čemu mislimo. Primjerice, ako si siguran u to da nećeš proći maturu i stalno si ponavljaš to, svemir će te čuti i poslati ti upravo ono što si želio. No tajna nas podsjeća i na to kako uz optimističan stav trebamo biti spremni potruditi se kako bi došli do željenog cilja. Čitajući knjigu, ona vas jednostavno gura da osjećate pozitivne emocije te da se oslobodite stresa koji vas svakodnevno guši. Naravno da vam neću otkriti svaku pojedinost ove knjige jer sam pod broj 1 ograničena vremenom, a pod broj 2 svatko shvaća tajnu na svoj način. Svakako vas potičem da pročitate ovu knjigu jer iako sada mislite da ne postoji ni osoba ni knjiga koja bi vas razumjela, čitajući ovu knjigu shvatit ćete da najprije vi morate razumjeti druge i sebe kako bi drugi vas mogli razumjeti. I ne zaboravite, ako nešto jako želite, zatražite to, vjerujte i to ćete i dobiti.